Mi smatramo da je takav status i taj put kojeg ste vi nazvali tužnim po meni prije svega duboko nepravedan jer su reforme koje su ovdje poduzimale različite vlade išle ka ispunjavanju kriterija bilo političkih, bilo ekonomskih, bilo sektorskih i da jedna takva situacija koja nije omogućila čak ni otvaranje pregovora zahtjeva i dodatne izmjene Ustava i određenih protokola koje su realno gledajući politički vrlo osjetljive za makedonski narod, što ja itekako razumijem. Smatramo da treba doći do jednog rješenja koje bi omogućilo napredak, zahtijevati u više navrata promjene Ustava, imena, sve ovo što se događalo ovdje su teške. Teške su za svaku vladu, bile bi teške za svaki narod. Ja često se zapitam kakav bi bio stav Hrvatske i hrvatskih građana da smo imali slične uvjete kakve ima makedonski narod i kakve Sjeverna Makedonija ima danas.